Rekla je već druga koordinatorica stranke Sandra Benčić da mi sigurno nikad ne komuniciramo preko medija sa političkim akterima oko predizborne niti postizborne suradnje. Tako da u tom smislu mi smo još tada donijeli odluku prošle godine da idemo samostalno na izbore, međutim da je moguće da u nekim izbornim jedinicama izađemo zajedno sa progresivnim drugim strankama. I o tome ćemo voditi razgovore sa SDP-om i drugim strankama koje vidimo da su, ajmo reći, progresivni od centra prema lijevo i koji su za to uopće zainteresirani. U tome mislim da tu nema potrebe o tome govoriti u medijima i da se to, takve stvari trebaju komunicirati direktno, ja ne, ali gledajući ovako, ne ja, analizirajući, nego stranka na stranu, to sam mislim. Gledajući ovako i analizirajući politički trenutak, je li se išta u vašoj procjeni da trebate ići samostalno, možda promijenilo i sa organizacijom ovog skupa i sa pričom o Turudiću, postoji li veća šansa da se postavi HDZ? Ne, zato što ono što isto tako se pokazuje, pa rekao bi čak i sa prosvjedom, ključna stvar je mobilizirati birače izbore. Znači, ako bude izlaznost 40-50%, ja vjerujem da će, nažalost, HDZ ostati na vlasti. Ako bude izlaznost veća, a to je ključno, kako da se mobiliziraju birači koji inače ne izlaze na izbore, mi mislimo kao nova politička opcija da možemo lakše mobilizirati nove birače i to smo u osnovu demonstrirali i u gradu Zagrebu. Znači, podsjetit ću da smo na izborima u gradu Zagrebu imali rekordni broj glasova na svim razinama. Rekordni broj glasova u prvom krugu izbora, u povijesti direktnih izbora. Rekordni broj glasova u drugom krugu izbora, a za većinu u gradskoj skupštini je nama i našoj koaliciji trebalo samo jedan glas, samo jedan zastupnik da bi imali apsolutnu većinu. Tako da, mislim da smo pokazali svojim kampanjama da itekako, pa ako ćete i pred zadnje parlamentarne izbore, kad smo imali manje od 1%, mjesec dana prije parlamentarnih izbora došli smo na 7% i bili smo najveće iznenađenje zadnjih parlamentarnih izbora, sjetite se toga, prije 4 godine. Tako da smo pokazali da možemo izvući nove birače, to je potaknuti da izađu na izbore i mislim da to svi trebaju raditi i da u tom smislu je bitna recimo suradnja svakako cijele oporbe da što više svakog svojih birača, ali i novih birača izvuče na izbore. To je ključno.